أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O vjernici, zapišite kada jedan od drugog pozajmljujete do određenoga roka i neka jedan pisar između vas to vjerno napiše i neka se pisar ne uzdržava da napiše da Allah ga je poučio. Neka on piše, a dužnik neka mu pero kazuje i neka se boji Allaha, gospodara svoga. I neka ne umanji ništa od toga. A ako je dužnik, rasipnik ili slab, ili ako nije u stanju pero kazivati, onda neka kazuje njegov staratelj, i to vjerno. I navedite dva svjedoka, dva muškarca vaša. A ako nema dvojice muškaraca, onda jednog muškarca i dvije žene koje prihvaćate kao svjedoke. Ako jedna od njih dvije zaboravi, neka je druga podsjeti. Svjedoci se trebaju na svaki poziv odazvati i neka vam ne bude mrsko da ga utanačite pismeno, bio mali ili veliki, s naznakom roka vraćanja. To vam je kod Allaha ispravnije i prilikom svjedočenja jače, i da ne sumnjate, bolje. Ali, ako je riječ o robi koju iz ruke u ruku obrćete, onda nećete zgriješiti ako to ne zapišete. Navedite svjedoke i kada kupoprodajne ugovore zaključujete, i neka ne bude oštećen ni pisar, ni svjedok. A ako to učinite, onda ste zgriješili. I bojte se Allaha. Allah vas uči i Allah sve zna. Ako ste na putu, a ne nađete pisara, onda uzmite zalog. A ako jedan kod drugog nešto pohranite, neka onaj opravda ukazano mu povjerenje i neka se boji Allaha, gospodara svoga. I ne uskratite svjedočenje. Koga uskrati, srce njegovo će biti griješno, a Allah dobro zna ono što radite. O vjernici, dužnosti prema Allahu izvršavajte i pravedno svjedočite. Neka vas mržnja koju prema nekim ljudima nosite nikako ne navede da nepravedni budete. Pravedni budite, to je najbliže čestitosti. I bojte se Allaha, jer Allah dobro zna ono što činite. I oni koji ne svjedoče lažno i koji, prolazeći pored onoga što ih se ne tiče, prolaze dostojanstveno.